Optimizam je u atletskom klubu Dubrovnik. Uoči dana atletike koji će se održati na stadionu u Lapadu 19. ožujka, te velikih najava što se tiče promocije kluba, u vikendu predama kategorije od limača do seniora očekuje prvo natjecanje ove godine. Sigurno će nas biti 27, još čekam par potvrda, ali svi su sigurni. Dobro smo radili, dobro smo spremili, evo vrijeme nam se isto poslužilo, tako da idemo gore da se natječemo i da se zabavimo. I dalek je put, ali ono, spremni smo i očekujemo dobre rezultate. Dubrovački trener ističe kako su svi članovi odradili dobar trenažni proces tijekom posljednjih par mjeseci. Jako smo dobro se spremili, očekujemo dobre rezultate, gledali smo da nema isto puno povrijeda, pazili smo se, tako da očekujemo dobre rezultate. Put Labina ekipa atletskog kluba Dubrovnik kreće već sutra. Na put ćemo ići dva dana, znači petak sa subote, noći ćemo gore i odradit ćemo natjecanje koje traje cijeli dan jer su posloženo, dugo se malo čeka jer seniori trče po 8 po 12 km, tako da će ono, nadam se, sve proći kako treba i onda nazad za Dubrovnik. Ističe Đugum kako članove Dubrovačkog kluba nakon natjecanja u Istri očekuje niz novih. Nakon toga ide Dalmatinska liga, ovdje što se ona i kreće po Dalmaciji, poslije toga ostvarivat ćemo norme i kreću još sad državna natjecanja na otvorenom. Prema informacijama u Labinu će nastupiti više od 600 natjecatelja iz cijele Hrvatske.